Iznenađujući način konzumacije krumpira za mršavljenje koji malo tko zna. Krumpir se često optužuje da uzrokuje debljanje zbog visokog sadržaja ugljikohidrata i visokog glikemijskog indeksa, GI. Međutim, ako se priprema i konzumira na ispravan način, krumpir ne samo da je zdrav izbor već i učinkovito pomaže u procesu mršavljenja. Ovdje su savjeti magistre prehrane Avnikol sa sveučilišta Delhi, Indija, o zdravstvenim prednostima krumpira i kako ga koristiti za mršavljenje. Zdravstvene prednosti krumpira u procesu mršavljenja. Iako krumpir sadrži visok udio kalorija i škroba, pravilna priprema može ovo povrće učiniti saveznikom u borbi protiv viška kilograma. Ograničavanje kalorija. Krumpir je bogat vlaknima i vodom, što stvara osjećaj sitosti i pomaže u smanjenju ukupnog dnevnog unosa kalorija. Srednje veliki pečeni krumpir sadrži samo oko 110 kalorija, što je manje u usporedbi s prerađenom ili pijarženom hranom. To ga čini idealnim izborom za mršavljenje, posebno uz redovitu tjelesnu aktivnost. Bogata hranjiva vrijednost. Krumpir sadrži mnoge esencijalne vitamine i minerale, uključujući vitamin C, jača imunološki sustav. Vitamin B6, pomaže u funkciji mozga i metabolizmu. Kalij, pomaže smanjiti zadržavanje vode i nadutost, dajući ravniji trbuh. Uz to, krumpir je bogat vlaknima koja pomažu u kontroli apetita i učinkovitom upravljanju težinom. Otporni škrob. Krumpir je bogat otpornim škrobom, vrstom vlakna koje koristi korisnim bakterijama u crijevima. Otporni škrob stabilizira razinu šećera u krvi. Potiče sagorijevanje masti. Potiče zdravlje crijevne mikroflore i poboljšava metabolizam. Prema istraživanju objavljenom u časopisu Nutrients, SAD, otporni škrob također pomaže u kontroli razine šećera u krvi nakon obroka, osiguravajući dugotrajniju energiju bez osjećaja iscrpljenosti. Povećanje termogenog učinka. Krumpir koji nije industrijski prerađen zahtijeva više energije za probavu od rafinirane hrane. Taj termogeni učinak pomaže tijelu da sagorijeva dodatne kalorije tijekom probave, što prirodno doprinosi mršavljenju. Kako jesti krumpir za mršavljenje? Kuhanje ili pečenje? Izbjegavajte pijarženje krumpira jer ono dodaje nezdrave masti. Umjesto toga, kuhajte ili pecite krumpir bez dodavanja maslaca, sira, umaka ili soli. Ove metode čuvaju prirodne hranjive tvari i smanjuju unos nepotrebnih kalorija. Kontrola porcija. Preporučena porcija je oko 200 g krumpira dnevno, 2 manja ili 1 veći krumpir. Kombinirajte krumpir s povrćem i nemasnim proteinima kako biste osigurali uravnotežen obrok. Konzumirajte krumpir s korom. Kora krumpira sadrži mnogo vlakana, vitamina i minerala. Ostavite koru tijekom pripreme kako biste maksimalno iskoristili hranjive tvari. Kombinirajte s zdravom prehranom. Krumpir može biti dio glavnog obroka ili lagani međuobrok, pod uvjetom da kontrolirate porcije i izbjegavate nezdrave dodatke poput masnih umaka. Tko bi trebao ograničiti konzumaciju krumpira? Iako je krumpir pogodan za većinu dijeta, neke skupine ljudi trebale bi ga konzumirati umjereno. Osobe s inzulinskom rezistencijom ili dijabetesom. Krumpir ima visok glikemijski indeks, GI, i može uzrokovati nagli porast razine šećera u krvi. Ljudi s problemima s glukozom trebali bi ga ograničiti ili zamijeniti povrćem s nižim GI. Sljedbenici low carb dijeta. S obzirom na to da krumpir sadrži 60-80 škroba po suhoj težini, nije prikladan za keto ili low carb dijete. Umjesto toga, mogu se odlučiti za povrće s manjim udjelom ugljikohidrata poput brokule, špinata ili tikvica. Osobe s probavnim tegobama. Zbog visokog sadržaja vlakana, prekomjerna konzumacija krumpira može pogoršati probavne probleme poput nadutosti. Ljudi s osjetljivim probavnim sustavom trebali bi ga jesti umjereno. Zaključak. Krumpir nije neprijatelj mršavljenja ako se konzumira i priprema na ispravan način. To je hranjiva namirnica koja pruža osjećaj sitosti, pomaže u kontroli težine i donosi brojne zdravstvene prednosti. Kombinacija krumpira s uravnoteženom prehranom i aktivnim načinom života pomoći će vam da postignete ciljeve mršavljenja i održite zdravlje.